Naša jeste reorganizacija Doma zdravlja u Prijedoru zbog pogoršanja epidemiološke situacije. A više o ovoj temi reći će nam VD direktora Doma zdravlja Prijedor, Slobodan Javor. Gospodine Javor, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo da nam kažete na početku o kakvoj reorganizaciji je riječ i zašto. Pa kao što ste već sami rekli, znači riječ je o reorganizaciji zbog pogoršanja epidemiološke situacije u našem gradu. Nažalost, zbog toga smo morali izvršiti reorganizaciju i razdvojiti COVID ambulantu i ambulantu za akutno respiratorne infekcije. Također, kao što vidite, nalazimo se na novoj lokaciji gdje se nalazi novi vakcinalni punkt. Zbog te organizacije mi smo morali premjestiti vakcinalni punkt u zgradu iza nas, to je zgrada APIF-a ili zgrada bivšeg SDK. Ja ću iskoristiti ovu priliku da se zahvalim VD direktoru APIF-a Goranu Bobaru, koji nam je zaista izašao u susret i ustupio prostorije APIF-a. Također, ono što moram reći, da nam je gradonačelnik Prijedora, gospodin Dalibor Pavlović, izašao u susret, pomogao oko organizacije vakcinalnog punkta i koji je kao komandant štaba za vanredne situacije našeg grada preuzeo troškove vakcinalnog punkta. Vakcinacija se nastavlja normalnim redom. Od koliko do koliko časova će biti u narednom periodu na novoj lokaciji i sa kojim to vakcinama raspolažemo? Pa kao što sam već rekao, na ovoj lokaciji će biti vakcinacija. Vakcinacija se nastavlja u dvije smjene, znači od 9 do 19 časova radnim danom i vikendom od 8 do 14 časova. Kada su u pitanju vrste vakcina, naši građani imaju 4 vrste na raspolaganju trenutno. To je Sinopharm, Sinovac, AstraZeneca i Sputnik V. Novina u ovoj reorganizaciji Doma zdravlja jeste i ambulanta za akutne respiratorne infekcije. Tako je, mi smo razdvojili COVID i ARI ambulantu. ARI ambulanta se nalazi na staroj lokaciji kod vatrogasnog doma i ona radi također u dvije smjene od 8 do 19 časova svakim danom. Kada je u pitanju COVID ambulanta, kakva je situacija tu, na kojoj lokaciji se ona nalazi, da li je još uvijek na istoj i u kojem vremenu radi? Pa COVID ambulanta je ostala u mjesnoj zajednici na Urijama, radi u prvoj smjeni, znači od 7 do 14.30 časova. COVID ambulanta je namijenjena za pacijente koji su pozitivni na virus korona, kao i za naše sugrađane koji se nalaze u izolaciji. Ja ću iskoristiti ovu priliku da pozovem sve sugrađane koji se do sad nisu vakcinisali da to urade, da budu odgovorni i prema sebi i prema drugima, jer samo na taj način možemo spriječiti virus i zaustaviti njegovo dalje širenje. Ali i da poštujemo preporučene epidemiološke mjere. Svakako. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru, gospodine Javor. Hvala vama, prijatno.